Brisela je danas poručeno, zabrinuti smo situacijom u Bosni i Hercegovini. Jasno je to kazao europski komesar za proširenje Olli Rehn na sastanku vanjsko-političkog odbora Europskog parlamenta. Rehn je pozvao Europski parlament da se više angažira, dodajući da u ovom trenutku naša zemlja nije spremna za pregovore o članstvu, jer još ne postoji jedinstvo u državi. Naš zajednički cilj je da BiH i Albanija uskoro slijede svoje susjede oko liberalizacije viznog režima, naglasio je povjerenik za proširenje Olli Rehn, dodajući da BiH nije otišla tako daleko kao svoji susjedi, primjerice oko izdavanja biometrijskih putovnica. Rehn je upozorio Europski parlament da se fokusira na Bosnu i Hercegovinu, a njegovu zabrinutost za ovu zemlju izrazilo je više zastupnika. Rehn je naglasio kako EU ne može riskirati primiti u članstvo jednu zemlju koja bi mogla blokirati odluke Unije zbog problema u vlastitoj zemlji. Povjerenik za proširenje poručio da u BiH želi vidjeti efikasniju strukturu države koja će ispuniti kako uvjete predpristupnog, tako i kasnijeg razdoblja članstva Bosne i Hercegovine. On očekuje da će BiH biti i na dnevnom redu Europskog vijeća u 10., a u 11. mjesecu na programu je i sastanak Vijeća za implementaciju mira i prijelaz OHR-a na razdoblje intenzivne europske nazočnosti u zemlji. Na dnevnom redu za idući sastanak sjednice Europskog parlamenta u Strasburu, koji se održava od 14. do 17.9. u okviru viznog režima, spominju se tri države, Srbija, Makedonija i Bosna i Hercegovina. No kako pojašnjavaju, radi se o tehničkoj pogrešci, jer bi na mjestu BiH trebala biti Crna Gora.